Poštovani gledatelji, dobar dan i dobrodošli u još jedno izdanje emisije Otvoreni studio. Danas smo ugostili Sabinu Glasovac, predsjednicu gradskog odbora SDP-a Grada Zadra. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala lijepo na pozivu. Pozdrav vama i svim vašim gledateljicama i gledateljima. Na samom početku pitanje kako danas stvari stoje u SDP-u. Evo sabor je formiran, krenulo se s radom, nova vlada je krenula s radom. Kod vas predstoje unutarstranački izbori, pa gdje je SDP danas? Pa SDP danas je, evo konkretno danas, u tijeku i unutar stranačkog procesa. Uskoro ćemo zaključno sa 3. prosincem izabrati novo vodstvo stranke, pritom mislim na predsjednika ili predsjednicu, podpredsjednike, podpredsjednice, predsjedništvo i članove glavnog odbora. I mislim da je ispred nas jedan period onako s puno izazova morat ćemo malo preispitati programske postavke same stranke, ali bez obzira na taj unutarstranački proces budno pazimo i pratimo što radi novo formirana hrvatska Vlada i bez obzira na naše unutarstranačke procese ne smijemo zanemariti da političke stranke postoje zbog građana i da moramo reagirati na sve ono što se događa u hrvatskom društvu, a vidimo da već ima dosta što se kaže Štofa, ovaj, i novo predložena porezna reforma i neke druge prijedlozi koje vlada upučuje u proceduru, što kroz prijedlozi koji već jesu na dnevnom, prijedloge koji već jesu na dnevnom redu, što kroz onu drugu dimenziju onog što tek slijedi, morat ćemo tu zaista gledati kako zaštititi interese socijaldemokratskog društva u pitanju zaštite radnika, zaštite slabijih u društvu, zaštite postignutih demokratskih uzusa kad govorimo o ljudskim pravima i o nekim standardima koje nas čine modernim, otvorenim i socijalno osjetljivim društvom. Tako da ima dosta, bit će dosta posla za socijaldemokraciju neovisno o tome tko budu najistaknutiji ljudi koji će ju voditi u nadolazećem razdoblju. Osam je kandidata, da li su se tu iskristalizirali neka dva favorita, dva tri favorita ili još prerano govoriti o tome pa mislim da već jesu na neki način e, mislim da već jesu ali ove, pustimo da članovi mi imamo znate da smo mi uveli u hrvatski politički prostor e, izbor po principu jedan član jedan glas mislim to je najdirektnija demokracija koja može biti SDP je velika stranka i mislim da naši članovi uvijek do sada su znali izabrati pravi put, vjerujem da će tako biti i ovaj put. Ali mislim da su se već iskristalizirala neka imena da koja su onako nekako slove kao favoriti. Ali to ne znači da oni koji to nisu isto ne daju svoj doprinos i otvaraju neke teme koje su iznimno značajne i da bi ih trebalo odbaciti naprotiv mislim da za sve ljude koji su danas kandidatkinje i kandidati i ima prostora u SDP-u, pa čak i u samom vodstvu SDP-a. Što se tiče samog programa, koliko će se programa, programska osnova mijenjati? Da li je kod vas po principu kad netko dođe upravljati strankom mijenja program ili se program slaže unutar, svak može predložiti svoje ideje pa ćemo složiti program? Pa mi imamo program koji zapravo jest socijaldemokratski program koji definira SDP kao građansku stranku koja se bori u društvu za jednake šanse za, za sve, koja pritom posebno mora, kao što sam već rekla, voditi računa o, o radnicima, ljudima koji žive od svog, od svog rada, odnosno osiguravati i boriti se za društvo koje će im to omogućiti. I s druge strane zaštita obespravljenih. I s treće strane vrlo bitan naglasak na, na građanska i ljudska, ljudska prava. Naravno sve to uz, uz solidarnost i pravednost. Međutim, ono s čim se su um, očavaju i socijaldemokratske stranke u Europi, to je jedan potpuno drugačiji okvir u kome demokracija danas živi. Društvo se razvilo u nekom malo neoliberalnom, nazovimo to tako kapitalističkom smjeru i odgovarati na određene zahtjeve ove o kojima sam vam govorila danas i prije 20-30 godina zasigurno nije isto. I u tom smislu SDP mora promisliti na koji način kojim sredstvima se ovaj, e, boriti da vrati povjerenje glasača i da sve one kategorije društva koji su naši prirodni birači u nama vide e, stranku koja zagovara, e, zagovara njihove interese sudeći po rezultatima prošlih izbora mi, pa i pretprošlih, mi jesmo izgubili, nemojmo se lagati, mi jesmo izgubili dobar dio našeg glasačkog tijela. Moramo si postaviti pitanje zašto je to tako i u programskom smislu moramo vidjeti na koji način se bolje otvoriti, na koji način bolje komunicirati svoje stavove i na koji način učiniti sve da građani zaista u nama prepoznaju stranku koja se bori za, za njihove interese, pogotovo, pogotovo radnici, pogotovo obespravljeni. Znači nema isto tako i društvo, dakle nema preispitivanja antifašizma i nekih vrijednosti i tekovina na kojima je izgrađena moderna Europa i demokratska društva. Znači, a u opasnosti su na neki način posljednjih godinu dana. Tako da mislim da u tom pravcu moramo vidjeti gdje smo pogriješili, moramo se možda malo više otvoriti svim onim ljudima koji nisu članovi stranke formalno, možda to formalno niti ne žele biti, ali imaju znanja, kompetencije i želju na kraju krajeva sudjelovati u kreiranju naših politika i sudjelovati u jednom projektu da Hrvatska postane jedno pravednije, socijalno osjetljivije i ugodnije mjesto za život. Evo, koliko radnici danas u Europi pa tako i Hrvatskoj, su robovi kapitala i koliko su zapravo državne politike robovi velikih kapitalnih igrača i velike kapitalne moći? Pa, pogledajte, prvo, prvo čime se Hrvatska posebno bori, to je velika stopa nezaposlenosti. Znači, to je nešto na čime se moramo zabrinuti. Drugi problem je što dosta ljudi, ne samo mladih, nego različitih generacijskih skupina, traži sreću iznad Hrvatske. Možda se tu čak ne radi o nedostatku radnog mjesta, nego naprosto o tome što ljudi ne vide perspektivu u Republici Hrvatskoj. Znači, danas radio više, manje, naprosto plaće, visina plaće, one kakve jesu i zaštita prava, prvo nisu dovoljna za, za jedan normalan, normalan život, a s druge strane radnici se ne osjećaju sigurno veliki broj ugovora koji su na određeno vrijeme i ta neizvjesnost je zapravo nešto što ne bismo trebali kao država dozvoliti našim da se događa našim, našim ljudima treće isto tako ne poštuju se čak i oni zakoni koji postoje koji mogu biti bolji ili lošiji oni se nažalost ne, ne, ne poštuju i zaista moramo raditi na tome da oni ljudi koji ne rade, da stvorimo preduvjete da se zaposle, jer to je preduvjet ne samo čovjekove neke slobode i boljeg osjećaja, njega samog da može upravljati svojim životom, da može osnovati, zasnovati obitelj, da može omogućiti svojoj djeci, obrazovanje, da se može ako se nađe u situaciji da se razboli, podmiriti, podmiriti zdravstvene usluge odnosno da se može, može liječiti, da živi jedan normalan, skromni, skromni život dostojan, dostojan čovjeka. Mislim da to nažalost, danas pod teretom kapitala je postalo poprilično, poprilično, upitno. I ljudi se osjećaju kao da rade, rade, rade ili im za to ne dobivaju plaću ili ako ju dobivaju ta plaća zapravo im ne, omogućava da žive, da žive normalno. Zašto je hrvatski radnik potplaćen? Pa potplaćen, zbog toga što cijena rada nažalost na pada, zbog toga što se cijeli taj svijet rada se promijenio, sve više i više ljudsku snagu zamjenjuju, zamjenjuju računala. Nema tu sad, tu, mislim, to je vrlo, vrlo kompleksno, kompleksno pitanje. Puno je tu segmenata, o tome bi se dalo dosta, ovaj, dosta razgovarati, ali država je ta zapravo koja mora postavljati određene uh, zakonske okvire uh, da do toga ne dođe. Znači, ona mora podizati osnovicu, kako bih to rekla, neoporezivu. Ona mora rasteretiti cijenu rada. Mislim, nisu tu ni mali obrtnici, dakle, poslodavci, oni isto jedva sklapaju, sklapaju kraj s krajem. Treba vidjeti na koji način pomiriti, pomiriti ta dva interesa i naći jedan, jedan balans koji će omogućiti ne znam, poduzetništvo u Hrvatskoj, ali s druge strane omogućiti i tim poslodavcima da ne moraju štedjeti na radnicima i njih obespravljivati da bi normalno živjeli i imali nekakav profit od onoga u što se upusta. Ali ako vi ako ste privatni poslodavac, ako vama država naprosto uzme 60%, posto kako bih rekla opteretiva sa 60% davanja vi ste vrlo često u poziciji da se sve to skupa lomi na, na radniku i to je jedan krug zapravo začarani krug iz kojeg nikako ne možemo izaći ali mislim da u hrvatskoj ima i pameti i ljudi koji mogu naći e, način kako pomiriti te dvije, dvije dimenzije i osigurati zaista da ljudima da e, što ću reći dostojanstveno žive od svog rada većina naših ljudi ne traži e, kako bih rekla ne traži puno ne traži bogatstva traži samo da od svog rada može pristojno živjeti, da može osigurati svoje djeci, svojim roditeljima, starijim ukućanima, ne znam, mirnu starost, a s druge strane djeci sigurno odrastanje i perspektivu za daljnji život. Evo, Saborska ste zastupnica, sjedite u Saboru, u kontaktu ste i sa vladom, i nekadašnjom, i sadašnjom. Nas ima pet milijuna, a, to je prosječan europski grad, ne možemo dobiti standard kakvu većina zemalja u EU imamo, pa gdje griješe naše politike? Pa pogriješili smo negdje, ja ću reći u startu. Znači, pogriješili smo u startu, prvo smo imali, m, nakon, m, nakon rata koji je zaista Hrvatsku u mnogo čemu nazadio i doveo u nezavidan položaj u odnosu na neke druge države, usporio njezin razvoj, nakon rata su se dogodile neke stvari koje se nisu smjele dogoditi. Znači i neke privatizacije i neke situacije u kojima zapravo kako su godine odmicale, mi smo se više i više tonuli, tonuli u dugove i sada naprosto ne možemo izaći i to, iz tog kruga. I to je jedna od ključnih, ključnih stvari, to je bilo loše upravljanje, loš menadžment, pogrešne odluke s kojima nažalost nikad nismo kao država raskrstili i treba će nam puno vremena kako bih rekla da se da se izvučemo iz tog iz gliba tog ako je to moguće. Mislim ja vjerujem da jest, ali mislim da naše vodstvo, državno vodstvo mora prije svega brinuti o hrvatskim interesima i o interesima naših ljudi. Mi jesmo uh, članica nekih drugih asocijacija, ali mislim da moramo imati odlučna vodstva koja će znati uh, postaviti stvari na pravo mjesto i, i zalagati se za naše interese i gledati što je naš interes. Mislim mi smo zaista zemlja koja je imala i ima predispozicije da bude, ću to reći mala švicarska, ne u smislu neke neutralnosti, nego zaista imamo i prirodna bogatstva i imali smo i industriju i proizvodnju, imamo Slavoniju i dan danas koja može hraniti naprosto cijelu Europu, imamo šume, imamo naše vode, Imamo pametne ljude, vidimo da nažalost naša najveća izvozna snaga, izvozni proizvod uz turizam su ljudi, ljudski potencijali. Znači moramo učiniti sve da pamet zadržimo u Hrvatskoj i da toj pameti damo mogućnost da upravlja Hrvatskom. To je jedini način na koji se možemo izvući iz trenutne situacije. A gdje je ljevica danas u Europi? Pa ljevica je na koljenima u Europi. Mislim da to nije dobro za razvoj društva. Ljevica je ta koja gradi socijalno osjetljivo društvo jer mi moramo voditi brigu o, o ljudima, o svakom čovjeku i to je nešto što sigurno nije dobro, a naredno vrijeme bi trebalo dati odgovore na to. U, to, u tom što sam rekla što i Hrvatsku, iako u odnosu na druge evropske zemlje u Hrvatskoj ljevica još uvijek <clears throat> ima podršku više od 33% građana, što je puno više recimo od ljevice u Španjolskoj ili u nekim drugim u nekim drugim zemljama, ali sigurno da tu dolazi do krize socijaldemokracije, jer naprosto u novim okvirima u kojima se društvo kreće, socijaldemokracija mora naći svoj neki put. Jer biti radnik danas, o čemu smo malo prije pričali, nije isto kao kad smo imali radnike koji su radili u proizvodnim pogonima. Danas imamo potpuno, druge, ovaj, potpuno druge, druge okvire u kojima ljevica mora naći put kako zaštiti, u kojim putem ići i na koji način te politike formulirati da one budu jasne i da, da se ljudi zaista vežu uz, uz ne samo pojam socijaldemokracije, nego uz, uz sadržaj. Očito je problem u tom sadržaju. Tu se malo luta. Što je sa skandinavskim zemljama? Pa, skandinavske zemlje su potpuno druga priča, druga priča od ovoga. Mislim, skandinavske zemlje imaju i drugačiji put razvojni i drugačiji standard i tamo ima razlika između, kako bih to rekla, bogatih i siromašnih, ali još uvijek ono što u Hrvatskoj je nestalo, to je taj nekakav, nazovimo, srednji sloj. Srednji sloj, a to velike su naprosto razlike između onih koji imaju više nego im je potrebno, pa ću reći i puno, i oni koji nemaju ništa ili nedovoljno za nekakav, e, za preživljavanje od prvog do prvog. Tako da tu taj jaz naprosto treba da, da e, investiranje, da razvoj, ali u onom dijelu gdje treba ipak držati taj jedan balans. Tu je prostor socijaldemokracije. Koliko Bristol utječe na politiku hrvatske vlade, bez obzira koje je ona bojom obojana? Pa utječe u onom dijelu u kome Hrvatska kao punopravna članica Evropske unije treba doprinjeti e, ispunjavanju određenih evropskih strategija. Ali da je e, dovoljno slobode u nekim područjima, evo sad ću spomenuti ovaj, obrazovanje, gdje vi kao zemlja imate potpunu slobodu kreirati obrazovni sustav koji, je, koji odgovara vašim potrebama i Evropska unija se u tom dijelu ne, e, ne miješa. E, miješa se u toliko što ako ćete koristiti sredstva evropskih fondova. Znači, Evropska unija vas pita ako će investirati, odnosno ako ćete povlući fondove, znači oni moraju u jednom dijelu odgovarati, dokazati da će povlačenje fondova, odnosno investiranje u Hrvatsku doprinijeti nekim ciljevima koje si je Evropska unija postavila postavila kao Europsku strategiju, recimo Evropa, Evropa 2020. Utoliko vas pita, pa će vam dati da investirate više u razvoj strukovnog obrazovanja, pa će vam dati sredstva da investirate više u smanjenje, smanjenje razlika u jednam, jednakim šansama, odnosno dostupnosti obrazovanja, pa će vam dati više, više sredstava za ulaganje u cijeloživotno obrazovanje, jer to su nekakve, kako bih rekla, neuralgič, neuralgične točke Evropske unije gdje postoje određenje ciljevi koji se trebaju postići do 2020. godine i hrvatska u tom dijelu može doprinijeti u u tom dijelu Europske unije na makrorazini, ali može pametno iskoristiti te fondove i da razvijamo naš obrazovni sustav samim time i društvo. Znači tu se može uz jedan pametan menadžment u tom dijelu, naravno da se tu može ovaj, naći taj lijepi balans. U nekim drugim dijelovima je više stvari, više stvari zadano, ali mi smo tu imali jedan dugotrajni proces pregovora prilikom prije pristupanja Evropskoj uniji gdje se, su se radili određeni, određeni kompromisi i gdje su se neke stvari mogle pametnije ispregovarati, ali sada je kasno za proljeven, proljevenim mlijekom, mlijekom plakati. A... To vas pitam koliko se oni smiju mijenjati u proračun i u poreznu reformu? Pa oni zasigurno određuju, mi smo sada u proceduri prekomjernog deficita, znači eu vodi računa o tome da vi kao država članica ne možete imati jedan nestabilan financijski sustav u smislu da vaša prezaduženost ugrožava u jednom segmentu i financijsku konstrukciju eu kao takve ali što se tiče same porezne reforme ove koja je predložena koja je jedna potpuno neoliberalna porezna reforma koja ide sa znači proizvod ovako predložene reforme će biti taj da recimo meni kao saborskoj zastupnici će rasti plaća primjerice za tisuću kuna, što mislim da u okviru u, u realnosti u kojoj živimo to uopće nije opravdano i nije potrebno. S druge strane... Pa što ovim... se odreći tih tisuću kuna od dobroto stvari? Pa gledajte, ja se od svakog dijela, svak, svak mjesec od dijela svoje plaće odrećem, ali to nije stvar o kojoj bih sada ovaj, pričala, to je moja E, Osobna stvar ne želim na tome skupljati nikakve bodove, ali jer mi ne treba tolika plaća, razumijete. <laughs> Naprosto ne treba mi, nije mi potrebna za moje životne potrebe ali ovaj, s druge strane radnici koji rade za puno manje plaće neće osjetiti bitnije pomake u poreznoj reformi. Primjerice kad govorimo o, o kupno, kupovnoj moći stanovništva, znači ljudi će morati više izdvajati za kruh, mlijeko, lijekove, šećer, udžbenike, knjige. Znači od krucijalne stvari. Da, od krucijalne važnosti. S treće strane, porezno, smanjuju porezna opterećenja na kupovanje skupih automobila, što se neće toliko osjetiti recimo na smanjenje poreza na kupnju jeftinijih automobila i ono što je nedopustivo za nas koji živimo i radimo u Dalmaciji i gdje je cijela Hrvatska zapravo od turizma koji je u najvećem dijelu generator nekakvog razvoja. Nedopustivo je da se dodatno porezno opterećuje ugostiteljstvo i turizam, jer to će zaista baciti na koljena naše ugostitelje, naše turističke djelatnike, a mislim da nije pametno ni na državnoj razini zapravo zaustavljati taj jedan raz. To je nešto u što vjerujem da će se još jednom dok taj prijedlog zakona ne dođe u sabor, da će oni koji predlažu te zakone, znači vlada Republike Hrvatske dobro preispitati uh, Mislim da neće na kraju odustati, nažalost, ali mislim da je to jedna štetna reforma i da će još više pojačati raz, jaz između uh, bogatih i siromašnih i da će dodatno opteretiti onaj jedan najveći dio društva koji ne živi Evo, baš. Po vama zašto takva reforma? Pa prvenstveno zbog toga da bi se, da bi se namaknulo više prihoda u proračunu. Znači, postoje problemi u prošlosti, to je jasno. To je, je jasno, problem. to je jasno. Ali, ali mislim... da li je tu reformu onda uvjetovala Evropska unija ili to naša vlada pa, tako gledajte, zapokušava Evrops... zakrpavati rupe? Evropska unija vama kaže da vi u proceduri prekomjernog deficita morate naći način kako ćete smanjiti dug i kako ćete konsolidirati proračun. A na vama je na vama je da, se nađe model. da vi nađete model po kome ćete udariti, znači koga ćete oštetiti da bi se napunio proračun. Mi smo isto imali problem um, s istom stvari, mi smo jednako tako morali uh, konsolidirati financije, ali ni u jednom trenutku nismo tako žestoko um, udarili na određene slojeve, slojeve društva. Tražili smo druge modele. Znači, mi kad smo bili u problemima uh, s proračunom, nikad nismo, recimo, odustali od primjerice sufinanciranja međumjesnog prijevoza učeni ka u nekim dijelovima jesmo rezali određene stavke na, u pojedinim ministarstvima, ali smo pazili da to ne, ugroza, ne ugrožava bitnije e, najveći dio stanovništva. A ova porezna reforma je potpuno jedan pravac koji, mislim, meni je logičan za desnicu, ali mi kao ljevica tu ne smijemo šutjeti i moramo pružiti ovaj, odlučan otpor takvim, e, takvim idejama. Neka nađu sredstva negdje drugdje, postoji način. Evo i pitanje za sami kraj, centar u Mocirama, što je s tim centrom, zašto on zjapi prazan već osam godina? da li će on ikad ugledati svjetlo dana i primiti svoje štićenike? To je jedna tužna priča. Ima još sličnih priča u Republici Hrvatskoj. Mislim da hoće, ali će se morati neke stvari razbistriti u dijelu kako su potpisivani ugovori, kako su ugovarani poslovi i način, način kako da se uvede nove izvođe. Sada ne, ne idem u prevelike detalje. Kalmeta je najavio prije godinu dana skoro, kada su preuzeli vlast, da će oni odmah u mjesec dana riješiti problem centra Mocire. Nažalost, do toga nije došlo. Ja sam ga i tada upozorila da to neće biti moguće, jer je problem puno dublji. Ministarstvo zastupa u ovom trenutku državno odvjetništvo u smislu da se treba vidjeti na koji način raskinuti ugovor sa postojećim izvođačem da bi se mogao ovaj, uvesti novi međutim da su tu stvari da nisu potpisivani odnosno da nisu izvođeni neki radovi za koje ne postoji podloga u aneksima ugovora taj centar je mogao biti završen već prije, prije pet godina ali vjerujem evo da će ova vlada naći odgovor na to iako e, bih voljela da su neke stvari malo ubrzali jer smo mi dosta toga raspetljali a evo na njima je da to završe ali što se kaže karma je čudna stvar, pa evo njih će dopasti zapravo da ono što su zakomplicirali tamo gdje su problem stvorili mora će ga i riješiti. U petom mjesecu su izbori lokalni, što očekujete od grada Zadra, Zadarske županije? Pa očekujem da će doći do promjene i radujemo, radujemo se izborima, radimo intenzivno na, na programu, pokušavamo uključiti što je više ljudi moguće iz grada Zadra koji mogu dati doprinos doprinos tome da kreiramo jednu drugačiju politiku od ove koja se vodi u gradu Zadru posljednjih 26 godina, koja pa možda u prvim godinama je donosila nešto dobro njegovim stanovnicima, ali posljednjih šest godina je to politika koja je potpuno obezglavljena i koja nikako ne vodi računa o potrebama svih stanovnika grada Zadra, što nikako nije dobro. Hvala vam na vašem vremenu i gostovanju. Hvala i vama, dragi gledatelji, što ste ovu srijedu bili uz nas. Do nove teme za sedam dana. Lijep pozdrav.